A jeste li, o kakvom vozilu se točno radi? Što je to? Ne, moramo mi reći o... Znam neki kao džip, ali su zatvorili kurbu, neki džip, dvoja vozila je bilo, dvoja kola su bilo. A jeste možda vidjeli neka oštećenja na tom džipu? Ništa. Ja sam samo s kolima prošao. Da, ja susjed, mislim da je on čak išao. On je bio na licu mjesta. Da je on čak hitnu zvao i sve, jer one su... A gdje on živi tu preko cesta? I ono je tamo dalje. Odmah je on... 200 metara tu je. On je prvi. Mislim da je ovo prvi pritišao u pomoć i da je on čak izvao hitnu. I on tu na glavnoj cesti, taj cesti? Nije, pored sve nekih 100 metara. Ima unutra kao prilazak. Imaš, pravo do njegove kuće, do dvorišta, on je prvi, kad sam prošao kolima, ja sam njega vidio da stoji pored njih. A kako se čovjek zove? Tu je Olujić, isto se usjeti.